Uprkos pandemiji, radost i duh Uskrsa nije izostala. Pozitivnoj atmosferi svjedočila je naša ekipa iz Mostara. Koji su to običaji, kakva je tradicija i kako se to praznovalo u gradu na Neretvi, poslušajmo u prilogu naše Samne Tufek. Smijeh i veselo praznično raspoloženje dočekalo nas je u crkvi Svete Barbare u Mostaru. Članice molitveno-kulturne zajednice već 15 godina zajedno se pripremaju za Uskrs. Volimo i te stare tradicije uklopiti sa nečim novim. Recimo, sad ste vidjeli da smo ukrašavali jaja koja su već farbana u lučini, a to je ona stara naša tradicija gdje se jeli kokošija jaja kuhaju u lučini, onaj oguljeni od crvenog luka, da bi dobili svoju boju. E, recimo, moja baka, moja mama i ja jedno vrijeme sam koristila pa ili razne trave u čarapama. Pojasnile su nam tehnike koje koriste za farbanje te demonstrirale cijeli proces nastajanja unikatnih ukrasa na jajima. Konturama ukrašavati ili recimo dekupaž tehnika gdje lijepimo motive sa salveta koje nađemo, koje nam se svide motivi, ukrašavamo ponovo znači sa konturom i samo volji na maštu i to je to. Ovako druženje je lijepo, ugodno i ja isto tako volim da sa jaja obojiti. Na razne tehnike učim. Ove vrijedne Mostarke njeguju još jednu tradiciju koju su naslijedile od svojih predaka. U pitanju je tehnika veza sa zlatnom i srebrnom ukrasnom niti zlatovez. Radi se najprije crtež koji se prilijepi na zadnju stranu i preko plišta pete se ubodima igle radi, izrađuje slika. To nije obični vez, to je ispreplitanje niti i dobijamo sliku na plištapeti. Zbog pandemijskih uslova okupljaju se u reduciranom broju, a radove su ranih godina imale prilike predstaviti i široj javnosti. Te naše izložbe su bile svugdje. Evo, sad je teško reći gdje sve, ali ne znam, po pojedinim crkvenim prostorima, po sajmovima ovih rukotvorina smo isto redovno izlagali. Uz distancu i poštivanje mjera svi običaji mogu se praktikovati, te su nam za sami kraj demonstrirale i tradicionalno razbijanje pisanica. Kristina najjača!